Središnji ured Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i Vukovarsko veleučilište Lavoslav Ružička potpisali su sporazum o nastavku suradnje kako bi se studenti veleučilišta što bolje pripremili za tržište rada. Tim sporazumom nastavlja se obavljanje studentske prakse te izrada različitih projekata. Tu nudimo, osim mjera aktivne politike zapošljavanja za deficitarna zanimanja, isto tako smo uspostavili sustav vaučera za i za zaposlene i nezaposlene osobe, a isto tako ćemo kroz iduća razdoblja uključiti i veleučilište da bi ponudili programe koje traži tržište rada. Naravno, suradnja će biti i na razmjeni prije svega stručnjaka sa veleučilišta, stručnjaka sa Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, a kako bi u budućnosti kroz naravno prijavljivanje na projekte i lokalne naravno i europske povećali zapošljivost studenata ne samo Vukovarskog veleučilišta nego studenata koji studiraju u cijeloj Hrvatskoj i Europi i vraćaju se u svoj grad i svoju županiju.